Prema takvimu rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, 13. oktobra 2015. je sa akšamom nastupila nova 1437. hidžretska godina. Medžlis islamske zajednice Sarajevo je u kuvajtskoj džamiji na Čengićvili organizirao akademiju pod nazivom Putevima hidžre. Hidžra je preseljenje poslanika Muhameda alejhiselama iz Mekke u Medinu, dakle to je povijesno značenje hidžre. Da je poslanik alejhiselam u jednom trenutku, posle 13 godina teškog misijskog rada, poslaničkog djelovanja u Mekki, shvatio da više u Mekki nije moguće raditi i on je i u tom smislu dobio i dozvolu, izun od Allaha Đelešanhu da priprema to preseljenje. To preseljenje je bilo organizirano i poslanik alejhiselam u tom organiziranom preseljenju iz Mekke u Medinu odlazi poslije. Dakle, on je sve ispratio svoje prethodnike, ashabe muslimane, i onda on zajedno sa Ebu Bekrom odlazi. On je otišao sa Ebu Bekrom, dakle, i na tom putu su se zaustavili u pećini Sever. U tom trenutku kada se Ebu Bekr boji za život poslanika alejhiselam i kaže poslaniku samo da se sagnu, prepoznali bi nas i vidjeli bi nas, Allah objavljuje la tahzen inna Allaha ma'ana, ne boj se, Allah je s nama. Ovaj dio kuranskog ajeta koji govori o pećini Sevr i tom njihovom sklanjanju i odlasku iz Mekke, u stvari je poruka svakom ponaosob muslimanu da kada vjeruje u dragog Allaha, kada se osloni na dragog Allaha, onda je Allah s njim i on u tom trenutku ne treba da se boji. Naime, čovjek kada je u namazu uz Kur'an koji je Allah objavio, kada je svjestan Boga dragog u različitim situacijama i kad mu je lijepo i kad je u nekim poteškoćama, onda je Allah prisutan i on mu pomaže da bude bolji, da bude bolji. A i hidžra, u stvari, poruka hidžre bi bila da trebamo biti bolji, da trebamo raditi na tome da budemo bolji, da trebamo praviti iskorake prema nečemu što je dobro. Jer je druga duhovna poruka hidžre napustiti grijeh, napustiti ono što čime Allah dragi nije zadovoljan i krenuti prema onome što je zadovoljan. Na taj način dobivamo tu Allahovu pomoć, Allahovu snagu koju daje čovjeku i sigurnost i stabilnost u svakom životnom trenutku i na taj način se čovjek osjeća zadovoljnim, sretnim u ovom životu što naravno želi da bude on zajedno sa svojom porodicom i društvom u cjelini, a onda sigurno osjeća i satisfakciju za sve ono što radi da će ga Allah zbog toga nagraditi na budućem svijetu ahiretu. Zato je važno, dakle, hidžru je i poslanik dobio ili mu je naređena hidžra i prije same povijesne hidžre, kada mu Allah Đelešanu kaže ver ruđze fehđur, dakle, i odkloni se onoga što nije dobro, kloni se kumira i svega drugog što dragi, čime Allah dragi nije zadovoljno. Tako da ta poruka hidžre je važna za nas danas kad živimo, kad smo u nekom smislu stabilizirali, ali i važna je i povijesna u smislu poruke da se u vremenu kada se pomjeramo iz svog središta, sa svog ognjišta, da trebamo se vratiti ako je to moguće na svoje ognjište, ili da trebamo pripremati sve da sačuvamo svoje ognjište, da evo, u konkretnom slučaju da mi čuvamo svoje ognjište, svoj toprak, svoju zemlju, svoju kuću i da je ne prodajemo u najmanju ruku, da je čuvamo za neka pokoljenja koja će doći, možda se u slobodi boljoj i većoj vraćati svojim domovima. Doktore Dautoviću, Sarajevski medžlis, čiji ste glavni imam, svake godine tradicionalno organizira obilježavanje hidžretske nove godine baš u ovoj kuvajtskoj džamiji. Pa mi imamo neke tradicionalne, već uobičajene tradicionalne forme i džamije u kojima obilježavamo neke manifestacije i ove povijesne trenutke ili mubarek noći. Jedan od tih događaja kao što je hidžra obilježavamo uvijek već dugi niz godina u stvari ovdje u kuvajtskoj džamiji kao onakvu našu centralnu svečanost medžlisa Sarajevskog, a onda se to naravno posle toga održava u nekim drugim džamijama sa našim imami, sa svojom djecom, polaznicima ili sa ovim horovima našim koje imamo.
Prigodno predavanje održao je i profesor dr. Enes Ljevaković, muftija sarajevski. Naravno, hidžra je jedan od najvažnijih događaja u povijesti islama, jedan od prijelomnih događaja. On obilježava tu jednu stalnu ljudsku težnju za slobodom, za boljim uvjetima u smislu normalnog ljudskog života. Znamo da su muslimani u Mekke bili izloženi i psihičkom i fizičkom, tako da kažem, zlostavljanju i teroru i tako dalje. Nisu imali vjersku slobodu i naravno tragali su za tom iskonskom slobodom da budu muslimani, da budu ono što jesu i tako dalje. I naravno ta sredina koja je bila u Medini već pripremljena, omogućila je muslimanima da se razvijaju, kao što je omogućila i drugim pripadnicima drugih konfesija, tako da kažem. Znamo da su u Medini bili i Jevreji i tako dalje i da su svi mogli slobodno da ispoljavaju i prakticiraju svoju vjeru. To je potvrđeno i medinskim ustavom. Na tome hidžra je jedan od ovih prijelomnih događaja, jer su muslimani sa hidžrom, a hidžra je ovdje bila kolektivna, došli u situaciju da formiraju i obrazuju jedno društvo slobodnih ljudi, društvo koje će omogućiti da svako na neki način ispoljava ono što želi. To je posebno potvrđeno i ovim medinskim ustavom. Nažalost, naravno, hidžra i zov i poziv za hidžru je aktualan i danas. A prije svega to se odnosi na hidžru u smislu napuštanja svega što je loše, napuštanja grijeha, usmjeravanja ka uzvišenom Bogu, ka vrijednostima vjere, ka vrijednostima koje promoviraju inače religije. To je prije svega ljudsko dostojanstvo, borba za ljudsko dostojanstvo, borba za ljudsku slobodu, borba za ljudska prava. To sve simbolizira hidžra. Prema tome, poziv za hidžru je i danas aktuelan, ne u smislu napuštanja teritorije i tako dalje, nego u smislu u jednom duhovnom smislu, tako da kažem, a to je napuštanje grijeha, napuštanje onoga što je loše i tako dalje, i usmjeravanje ka višim vrijednostima, ka vrijednostima koji su naznačene kao ciljevi islama općenito, a to je prije svega ono što se naziva ljudskim pravima. Očekujemo da će, ako Bog da, u novoj hidžretskoj godini mir zavladati u svijetu, da će ovi sukobi koji se trenutno dešavaju, da će se, ako Bog da, pronaći jedno političko mirno rješenje, očekujemo, nadamo se, molimo Boga da tako bude. Evo i hidžra, ova nova hidžretska godina je prilika da uputimo do svevišnjem Bogu, mi ćemo to večeras ovdje i učiniti. I bit će ovdje u Kuvajtskoj džami jedan lijep program kojim ćemo obilježiti ovaj značajan datum u povijesti islama. Prema tome, očekujemo u novoj hidžretskoj godini sve najbolje, očekujemo da mir zavlada u cijelom svijetu, jer ako je nemir, rat u bilo kojem dijelu svijeta, neminovno posljedice će se osjetiti u drugim dijelovima svijeta. Evo, nažalost, danas vidimo hidžru iz nekih muslimanskih zemalja i tako dalje, a ona je posljedica zapravo ovih sukoba, nemira. Ako zavlada mir i ova hidžra, fizička hidžra, tako da kažem, hidžra sa teritorije jedne na drugu teritoriju će biti obustavljena i nadamo se i očekujemo da će se postići to jedno mirno i lijepo rješenje i u ovim zemljama gdje postoji sukob. Dolazim sa Sedrenjika. Maksuz ovdje na Čengiću. Boga mi uvijek, svake godine dolazim ovdje redovno, to mi je da čekam. Mm-hmm. Kakvi su osjećaji danas kad se obilježava hidžretska nova godina? Osjećaji, oni ne mogu biti bolji. Znam šta znači naša hidžretska nova godina. Sve. Kod kuće je sve spremno, halva spremna. Halva spremna, podijeljena djeci, komšiluku. Ostala imeni kad dođem i ujutru za sehura i za iftara, ako Bog da, sutra na večer i tako je. Koje su vaše molbe uzvišenom Allahu danas, baš na ovaj dan? Ne mogu da se ne zahvaljujem dragom Allahu na ovom svemu. No, kad nam je ovako dao, evo ljepote, evo svega, dao nam snage, dao nam ko hoće. Mora da obavlja što treba. Nano, selam aleikum. Jeste vi iz ovog džemata? Jesam. Svake godine na obilježavanju hidžretske. Na obilježavanju hidžretske godine i drago mi je da si mi ove godine dočekala. Hvala, dragom Allah. Ovo je danas poseban dan za nas, ko razumije.
trebamo se tako ponašati. Tražiti oprost od Allaha, da nas je lijepo. Praštaju se grijehi, treba donositi. To su i vaše dove uzvišenom Allahu baš danas. Allahu da nas sačuva svega ovoga što se dešava na zemaljskoj kugli, ružnog, da sačuva i uputi sve muslimane svijeta na pravi put. A tu stanijem od 67. Ovdje ste u ovom džematu? Nisam u ovom džematu. Dalje sam, ali pretežno dođem ovdje za ovu večer. Kako svake godine maksus povodom hidžretske nove godine. Po, ovo ne propustim, to ne propustim, tako nije ni daleko. Godine činije svoje ravne pomalo. Kakvi su vaši osjećaji danas na ovaj praznik? Pa normalno da su osjećaji. Sjećam se svega kako je hidžretska godina, kako je krenula, a hidžret je, evo i ovim što dolaze iz arapskih zemalja, idu u Europu, i oni čine hidžret. Hidžret, i oni čine. Čovjek kad napusti grijeh, učinio je hidžret. To. I na primjer, to se mora na dosta načina tumačiti hidžra. Jeste li iz ovog džemata? Pa nismo, mi smo tamo Buljako potok džemata. Jeste, došli. A ovdje maksuz? Maksuz smo došli. Evo, ponekoliko puta dolazimo, bude nam uvijek fino i tako. Koje su vaše dove uzvišenom Allahu baš danas? Pa sve upućujemo, sve što možemo bolje i tako. Molimo se Allahu dželešanu svaki dan, pa i danas i buduće. Uvijek smo se molite dokle smo god živi. Na umrlom škar času, na svemu dužnom sam se sve, na svemu zavaljivati, moliti i oprosta tražiti sam Bome, koji god živi, pogriješi. Kod naših muslimana, između ostalog, običaj halva na ovaj dan. Ja, jeste. Je li spremna kod jeste, vas? Jeste. I čerka je ostale da pripremim do kraja, mi smo ranije pošle na autobus, tako da stignemo da imamo mjesta, pošto nas malo i noge bole. Osjećaj je za drago Allaha dželešanu, ko osjeća. Ne moram biti bolje radosnije. Koje su vaše molbe uzvišenom Allahu danas? Svake, za sve. Da zdravlje i za sve, za dragog Allaha i na ovom svijetu i na onom, da bude sve najbolje. Ja imam te otežano kretanje, rijetko se odlučujem, ne mogu, bole me noge. Ali eto, ovdje sam došao i zbog jednog i zbog drugog. Imam tu i nesreke rodbine koja će doći, da se sastanem s njima. U stvari, i da se susretem s nekima kojima se rijetko susrećem, jel? Program Akademije Putevima Hidžre uveličao je i hor Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo. Povodom nove hidžretske godine Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović uputio je sljedeću čestitku poruku. Svaka nova hidžretska godina vraća nas sjećanjem na hidžru, preseljenje muslimana iz Mekke u Medinu 662. godine. Nakon 13 godina poslaničke misije u Mekki, Allahov poslanik Muhammed a.s. je dobio zapovjed od Allaha da svoju misiju Islama, mira i pomirenja među ljudima, širi dalje u Medini. Taj čin putovanja iz Mekke u Medinu,
Taj duhovni prijelaz od mekanske istine do medinske pravde naziva se hidžra, koja je jedan od najznačajnijih trenutaka u životu Božijeg poslanika i povijesti muslimana. Ova poruka ima posebnu važnost i značaj u današnjem muslimanskom svijetu, u kojem se proljeva muslimanska krv, vode ratovi i čini terorizam. Pozivam muslimane Bošnjake Bosne i Hercegovine, regiona i dijaspore i sve muslimane u svijetu da ozbiljno shvate težinu hidžretskog imperativa o bratskom pomirenju i bratskoj solidarnosti, iskoriste duh hidžre i nastave sa izgradnjom povjerenja, solidarnosti i suživota. U tom duhu svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini, Sandžaku, Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i bošnjačkoj dijaspori, imamima i uposlenicima islamske zajednice, čestitam novu 1437. hidžretsku godinu, uz želju da svima bude sretna i beričetna. Stoji u poruci Rejsululeme Kavazovića.